ali drago da se nikad nisam usudio otići u ovu stranu Da, se... ali si Mislim dobar da... na što radiš. Poštovanje, Lino, dobrodošli, hvala na izdvojenom vremenu i evo odmah na početku da kažem, ovaj, stvarno ne mogu zamisliti ovu situaciju. Nija. ja. i vi ovaj, pred kamerama nakon 15-20 godina, evo još jednom dobrodošli i hvala. U drugim hvala. ulogama. I u drugim ulogama, da je mogao zamisliti da ćemo ovako sjediti pred kamerama već. i da ću vas ja ispitivati o životu? A meni je drago da me moj učenik i moj igrač da me ispita. E, vjerujem da ste gledali emisiju, to je emisija Neuspjeh prvaka, pa idemo malo proći kroz cijeli vaš život. Idemo od početka, rođenje, Delići, Istra, to je bilo jedno mirno, seosko odrastanje. Kako je to bilo? Objasnite nam malo pobliže. A, baš sam jučer nešto vrtio oko slika mog djetinstva i mojih pokojnih roditelja. Da, rodio sam se u jednom malom selu koje se zove Delići, to je općina Vrsar. Nekada je bila pod poreć, a sad je Vrsar. A u jednoj, ja bih tako rekao, siromašnoj obitelji. Onda su bili uglavnom svi siromašni ljudi u tim krajevima. Troje nas je bilo, znači sestra i dva brata. I ja sam najmlađi bio. I rođen sam u tom selu od kojeg sam doduše otišao nakon treće godine života. Preselio se mag sa obitelji. Ali ono prije toga, znači prije odlaska tih tri godine, odmah su mi u selu svi govorili, i majka i svi, da vrlo kasno sam progovorio. E da, to sam negdje pročitao da, da je... I, da ali sam to nadoknadio kasnije u životu. to sam ja svjedok. dok. <laughs> da, da. I, ovaj, I jednom prilikom sam se čak izgubio. Nisu me pronašli, ne mogu govoriti. Sve u tim Dijeli, Da, dijelina otišla do te treće godine. U toj. E, budući da nisam govorio, nisu mogo dati znak da me pronađu. Cijelo selo tražila, cijelo selo, a tri četiri kuće. I našli su me u Vinogradu po jednom lozom gdje sam jedan put pregovorio. Ta, taj Tad, taj trenutak? sam u tom strahu, valjda i u tom, progovorio sam. I to je ko u selu bio, lino je progovorio, lino je progovorio. Kažem, u, u obitelji gdje da, bio sam najmlađi, ali vrlo brzo kroz školu života ili životnu školu sam odrastao. Odrastao sam zbog toga što smo e, ja vrlo rano i zajedno sa mojom obitelji došao u umag u stari grad stari dio grada tamo je obično su živjeli dotepenci u, u jednom uh, dijelu grada gdje uglavnom su živjeli ljudi dušljaci i siromašni ljudi siromašne obitelji upravo taj život u starom gradu me je ovaj, nekako i u životu usmjerio, odredio na određeni način e, moju psihu tako malo sam proučavao osobnost ja sam nisam kolerik ali sam ovaj melahončar. ali sam e, bio najmlađi u obitelji, ali sam vrlo brzo iako najmlađi, imao tu ulogu e, starijeg brata, kao ja sam taj koji misao ono o nekom takozvani empatijom, nekom socijalnom inteligencijom. Empatije zapravo kada ti razumiješ osjećaj drugih ljudi i znaš se prilagoditi situaciji. Tako da sam ja imao starijeg brata od mene pet godina, koji e, bio ko kao meni je autoritet, ali uvijek sam je njega ovako zezao i provocirao i uvijek bio na granici da dobijem batina i tako dalje. Prijetnije, non stop, ali nikad me nije dodirno u smislu da me udario i tako. Znači, klasični mlađi brat. Da, da. I, a bio je poslije, nakon što je moja majka umrla, kad sam 12 godina, on od leukemije, jedne jako teške bolesti. Sa 12 godina? Sa 12 godina, ona je imala je tumor, e, e, tako da je ona umirala pet godina, ali izdržala je. I sjećam se dana kada je zadnji put odlazila. Ona je odlazila i dolazila iz bolnice. I ona je otišla zadnji puta od, od naše kuće. I znao sam ovaj, da se neće više vratiti. I znam te zadnje noći da je peglala, čistila, a znao sam da je to oproštaj. Tako da mi to ostalo ovaj, u sjećanju, ali sjećam se i toga da prije njenog zadnjeg odlaska ona je, troje smo bili, u dvije sobe smo bili. Ja sam sa vratom bio u sobi, a sestra koja je starija od mene tri godine, ona je bila u drugoj sobi. Ali svakome prije odlaska je je jednu poruku na uho. Govorim to zato što mi je rekla drži do sebe i ni u jednom trenutku se ne daj na sebe. Ja e, možda sam tako bio, Brstiko si tako igrač meni takoga da sam bio, kako se ono kaže, prčevit, nisam se dao. Iako drugi su me mislili da me imaju u šaci, nisu me imali nikada, jer sam to od nje naslijedio to. Baš sam uh, htio pitat koliko vas je ta, uh, taj gubitak s 12 godina ko malog dečka odredio, ali, ali evo, sami ste rekli već da vas je to usmjerilo i zadnje Smirlo. te riječi. A ja mogu kao živi svjedok potvrdi da je to bilo tako, ovaj, da niste dali na sebe sigurno u nekim da, trenucima. Da, majka za mene jako važna bila i, i tako emotivno ona je uh, u Gradini, to jedno mjesto, mala brežuljku u blizu Delići, tamo je pokopana. Bila je jedna čistačica i znam da je dva autobusa ljudi došlo na pogreb iz Umaga. Znači da je ko žena nešto vrijedila. Zato ja uvijek ovaj govorim da ne mora čovjek imati ne znam kakvo obrazovanje, visoko, da može biti i bogat jako, ali kaže moj pokojni otac koji je isto bio, a volim ga sve više što vrijeme prolazi, više ga volim, koji mi je znao reći polupismen čovjek da čovjek ako nije čovjek ne vredi mu nikakvo znanje nikakva, nikakvo bogatstvo sve je to nema nikakve vrijednosti u kojem trenutku je došlo do rukometa znači vi ste krenuli umag osnovna škola i kad ste kad je bio prvi dodir sa rukometom pa čim se preko, išlo čega, školu? preko koga Jura Radovčić, to je bio moj, kako se kaže, prvi mentor, čovjek koji nas je, a ja ne znam ko u Magu Nigaru rukomet, dok je no, on bi je u školu, bio u školi, je bio jako dobar organizator, umre nedavno. I drago mi je, išao sam na njegov pogreb u Materadi, to je ono malo mjesto. Pa sve je on nekako je na određeni način tu na ovom području umaga i buštine odgojio. I mi smo prošli njegovu školu. On je bio tip trenera poput Seleša, onako pedagog, animator, animator Pred njim si imao jedan veliki respekt, nikako prostačine, loše ponašanje, nikako. Tako, a mogu ti reći s druge strane da sam poslije kroz život bio njegov najveći oponent. A opet, da bude to interesantno, taj Jura Radović koji je umro pre neki dan, mislim da sam bio na pogrebu, on je bio jako je distancu držao između sebe i igrača. Jedino koji je imao tu privilegiju da bude pored njega, to sam bio ja oponent. Tih malih, među najveć, tom najveć djecom je držao... Ovaj. Da, da, još pozdje on postao opor, Trener naš i sve. I on je tu, kažem, taj odmak držao, ali Lino jedino, ili ako smo išli autom, onda sam s njime sjedio. Ako smo u autobusu, pored njega. Ali uvijek njemu najveći protivnik. Tako da sam ja bio šef mladih, protiv starih. Uvijek je bilo kod nas da. senatori, kao što se da li će igrati senatori, neće senatori igrati. To je bilo ono, smisla znači, se znači, jedna metoda. Znači, da bi ja... istu priču ste je, tu je, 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 preslikali je. na nama poslije. I htio sam igrati srednjega tog graditelja, produžena ruka trenera, onda bude da smo mali, rastom i tako neka imali smo dva jako frajera visoka, dva desnog i beka, ja mali, onda je rekao da bi ja koljevak na desnom krilu igrao. Ali meni to nije odgovarao da na krilu igre. Ja sam htio biti organizator igre, da ja prekrižim ja ovo. I uvijek bi ja rekao, on je rekao, često puta mi je znao reći, kažem, kad smo bili zajedno, jutro sam išao u školu s njim, prati dresove igrača i tako. Bio sam vrijedan. I, a već sam počeo razmišljati ko treneri Zato ti govorim sam bio oponent. Jer sam već razmišljao trener. Onda mi je jednom prilikom rekao, ja sam govor, recite mi profesor, zašto ja meni ne, ne dati više šanse da igram više na klupi ili na krilu neću igrati. Onda je rekao, pa znaš li, ovaj, ti si ipak mali rad s tom, tu drugi su jaki sve. Ma nije, profesore, niste vi skužili stvar. U čemu je? Ne slažem se s time. Zbog čega? Pa je, ja nisam visoko oko oni. Ja nisam toliko mišića oko oni. Ja nisam toliko jako oni. Ali sam pametniji od njih. To je razlika. <laughs> I tako, kažem ti, bio sam oponent, ali opet je držao do mene. I zamisli ti, on je sam si napisao, on je bio isto jedno siroće, poslije sam tek saznao, on je u Belgiji rođen. I sad sam bio na njegovom pogrebu, onda on je prije, kako ta sudbina tako, to što mi je volja, da on je bio u domu u i ovaj kaže, ja Klaudi, sutra bi želio vidjeti mog profesora, ovaj, pa da mu nešto samo idi kupi nešto, pa, pa da mu nešto. I ja u devet zovem, to je bilo kažem, prije 15 dana, i, i ta ravnateljica kaže žao mi je lino prije sat vremena umro nisam stigao zadnji puta da ga vidim ali on je, je každe, on je napisao svoj životopis koji bi želio da se to pročita na grobu i ovaj, vidjeli smo i ostavio je mobitel da ste ga vi zadnji zvali I, ali nije mogao odgovoriti jer je već bio loše pluća su mu već išla ova, nego poslije u tom govoru mene da je jako ponosan da sam da je bio meni trener. To isto meni je bilo jako dirljivo i tako, baš sam sa suzama otišao. Bio je stvarno pedagog veliki. Tu ga nisam sustigao, Tu Nakon nije. te uh, vaše igrače karijere koja je trajala do koje godine? Do... Pa do dvadeset dvadeset 21. tako. Već je znači završila je srednja škola. Sada sam bio već trener. Aha, Počeo ali ste sam. krenuli pa da, u Novigradu sa manjim selekcijama. Pa da, počeo sam. Da, ja sam baš prošao ta razvojni program najviš, najprije u Novigradu. Najprije umogu ko juniore, pa mlađe, odnosno znači kadete pa juniore. Pa u Novigradu sam uzao senjorsku ekipu. Senjorsk i, I u toj senjorskoj ekipi sam bio među najmlađima. Znači, bilo je igrače koji su stari od mene bili. Čak su bili neki i na bitnim mjestima u, u malom mjestu. Jedan je bio direktor tamo trikotaže, jedan je bio pa čak i oni su u određenom trenutku, jer su, kako ja, jesam bio već od početka, onda je bilo ono se vani igralo. Onda se po kafićima malo ono pričati, idemo na trening, lino trening, vidjet ćeš kako će direktora izmuljati. I tako je bilo ono, znaš, ja naprijed, trči dole, ovo. I onda je čak ovaj, sazvala se sastanak uprave i onda je došao on i još jedan drugi da bi oni prestali. Ali bolje da ja ostanem jer oni su već u godinama, ali zbog njega polaža, znaš, da sam ja preslobodan. Znači, to je ono. bio prvi konflikt već 20 <laughs> je, je, godina. Je, je, Ali sve u svemu ostao sam tamo i za jedan gol čak nismo ušli u drugu Jugoslavensku ligu. Ali nekako mi je to i sad moje sljedeće pitanje nekako mi je totalno nepovezano nepo, ne sa, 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 vašim karakterom. Ujedno u ovo vrijeme kad govorimo da postajete trener, da igrate, e, studirate, u stvari okrenuli da. ste se prosvjeti. Da. Završili ste za uh, hr hrvatskog nastavnika hrvatskog, hrvatskog jezika i počeli ste raditi. Da, šta? i e, vidjeli jed, ste se u jedno i drugo. Jedno i drugo sam ha, radio paralelno. paralelno. I vidio sam da ste se u tom dijelu uh, bavili novinarstvom u, je, u... je To, je, bilo to je sve u tim godinama Da, u tim godinama kako sam se ovo razvio Tako je valjda sudbina nas vodi Da sam u novinarstvo išao slučaj. Jer sam imao šogara koji je e, zapravo Onda je taj duty free shop bio na svim na aerodromima I ne znam, u tim turičkim mjestima On je to držao On je baš bio to I imao je vezu sa umagom, odnosno sa istar turistom. Istar da, gdje je generalni direktor i on su bili neki Maras, su bili prijatelji. I onda gospodin Maras je vidio da uh, se ja movujem tamo, sam se onda sa Klaudijom oženio. A živjeli smo svi, tamo su tri kuće jedna do druge. I onda on mene vidio, kaže, Lino, bi ti vratio se umag. šta, ne, ovdje mi je lijepo. On kaže, evo, daću ti stan, dođi umag i bit ćeš glavni urednik jednog lista i to ti još gospodski posao, a imaš ćeš prostora da se i rukometom baviš i nije to radno vrijeme za novina. Novinar nema radnog vremena. Ti si glavni urednik, a imaš novinare koji rade, fotografe i no, ovo. No. Tako da sam ja rekao, dobit ćeš trosovan stan, novi. Ha, čuj, to je meni rekao dobro, Iako tamo je bilo Posledu isto odlično. Kad... Odlično je bilo tamo. Kod njih je jako dobro. Sam isto živio, ali opet sam htio obitelj imat svoju, da budemo sami, da, da, da stvaramo mi sami. Zato sam ja otišao iz Novigrada, prihvatio sam tu ponudu i ako sam se morao seliti po noći da ne bi uvrijedio njene roditelje, njima je bilo drago da sam ja tamo, pa, a, a kad odlazim uzemo sam djecu, jer onda su bile čerke već rođene, Klaudiju, a to su bile tri sestre, jedna do druge žive, prizara imali, znaš kako je? Da, da. Tako da sam ja na, po tišini, tihim korakom od, od, odlazio dan po danu i počeo sam novu karijeru, pa sam završio e, školu u Saveznom institutu za novinarstvo u Beogradu, koja je imala svoj odjelak u, u, u Rijeci. Tamo sam završio novinarsku školu i tako sam se završio i novinarstvo. Tako da sam i štampali smo taj jedanput mjesečno je izlazio Agroturista, štampali smo ga u Zagrebu u večernju listu. da li ta, ajmo reći po navodnicima, izleta u vašem životu što se tiče posla u taj novinarski dio i prosvjeta što ste završili, naravno, kao, kao struka, koliko vam je to pomoglo sad iz ove perspektive vašem ovaj, životnom pozivu e, treneru? Jako. Je? Yeah. Jako. Jako mi je pomoglo zato što doživljavam trenera kao jednog čovjeka, ja mislim, jer o, u, u knjigu koju sam napisao, koja će krajem ljeta izaći u, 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 vrijeme Interlibera, međunarodnog sajma, sajma, sajma knjiga. U, u, a, nakladnik će biti školska knjiga. E, tako da, u mom viđenju vrhunskog igrača, to je isto jedan odjelak koji je, kako ja zamišljam ga, Zaista smatram da, da je to dobro da je pedagog, da, da je široobrazovan, da može više pratiti, da je psiholog na određen način. Opet sam rekla da treneru iznimno važno da, da, da ima tu, tu, tu neku socijalnu inteligenciju, tu empatiju, da može razumjeti drugoga i to. Inače, kad vodiš ljude, a, igrači su isto različiti, nismo svi isti. Niti treneri nisu isti, ani igrači. I nije lako ovaj ali znao sam da mogu ukupljati ljude već onda da mogu i mlade okupljati i, i to sam znao da sam bio predvodnik. Ta ste već bili svjesni um toga godinu. da mogu biti predvodnik. E sada znači prelazimo iz Novigrada u Umak uh, koji je poslije postao relevantan ovaj, uh, rukometni uh, klub na ovim prostorima da. vi ste ga znači doveli iz pet du u prvu tad se vjerojatno su, su se sklopile sve kockice ta ste bili svjesni da li je to trenutak da ste postali svjesni da, da je to vaš životni poziv i da ćete, da ćete se baviti evo do dan danas s trenerskim da. poslom pa dobro pitanje si postavio mislim da da sam vrlo rano, ja bih tako rekao, na kraju osnovne škole, dakle u osnom razredu, da sam ja čak, zato što sam brzo rastao s obzirom što mi se u životu sve događalo, sazrijevao sam brže, da sam znao da mi je to put. Znao sam da ću raditi na školi, a poslije vrlo brzo uh, sam znao da ni to me neće do kraja zadovoljiti, taj posao koji sam radio, tih 45 minuta, pa zbornica, pa ovo, pa ono. I to smo zaboravili reći da onda se dogodilo još gora stvar. Kao što si rekao, paralelno sam bio i trener i nastavnik na školi, ali desilo se to da je morao otići direktor škole. Onda su komitetu rekli da ja moram biti direktor škole. A znači, kakav direktor školi ja rukomet, ovo, molim telino, Lino, kaže mi, sekretar komiteta, bar jednu godinu, da do kraja školske godine. I tako ja posla direktor škole, ni kriv, ni dužan. I najmlađe bio u zbornici, jer su bili mnogo stariji profesori od mene. A ja znaš onda kako je bilo vrijeme, a i danas je e, dosta ljuti, nervozni, mala plaća. Uh, i još ono pa je pogodilo ja sad sam vidio da je prije par mjeseci u hrvatskoj se uh, o tome govorilo, zakon o plaćama da, da, da se mora odrediti I ne svi isto nego da onaj ko više radi više dobije dobi. i tad sam ja baš ušao u tu varijantu i ja ono normalno treniram, uh, ko trener razmišljam ne smem povrijediti ljude znači bude mali mali razmak da bude ne da se vidi osjetna razlika u plaći, a svima je teško. Tako da, još je najgore što sam ja morao jedan put hospitirati u razredu, jer to je bilo u Zavodu za ono pređenje školstva, zadatak e, direktora, da ide jedan put u razred i da malo kontrolira. Je bio jedan predavao matematiku i taj dan, taj sat kad sam je došao hospitirati, od do do dobre namjere sam došao, jer to je red da radi. Mislim, to mislio da će biti moja sudbina dalje. On je matematiku ponavljao gradivo, a znaš u mom radivosti, ne znam tko drugi, tri smo znali, matema, su znali matematiku, ostali smo svi prepisivali od njih. Ili u džepu držali rješenja i tako dalje, kao što sam ja radio i tako dalje. Morao i se se snalaziti ono vrijeme. I on bio je nervozan zbog toga što oni su znali. I onda im ono šesta, šesta, ono je dugi, sa onim željeznim, sa onom od, od željezna on se iz centra, iz sredine prostorije zaletio u ploču i nabio je i, i da napravi kružnicu, međutim, više nije mogu izvući vani ili je nakon nabio unutra i rekao, kako ću dobiti plaću, ništa ne znate, tako dalje. I završilo to, to ti moram reći, ušao ja u zbornicu, Dobre od namjere, kaže, dobro, pozorim. on, on odmah na mene pritisak, pritisak na mene, tako, pa vi ste mlad, vi ne znate taj predmet, matematiku, to, ja imam 30 godina iskustva, vi nemate iskustva. Može, nema profesore problema, sve ok. A ovi svi znati ženi slušaju kako mene dere. I ja bježim s jedne strane na drugu stranu zbornice i on dalje. Vi, ja imam 30 godišnje iskustvo, vi ste mlad, vi ste još, da to ne znate, ne razumijete vi to. da to mi je stvarno ono, pritisak kad sam uh, stavljen, ja sam dosta kaže od desno, manipulator. Ne, ali ono, se izlačiš se, ono, moraš, nisam ja fizički ja da se jedem s ljudima. Ja ono, pokušavam na, na lukavost nekako. Iskivaš. Iskivaš, da, e, i da me ne pogodi. I ja sad nisam izdržao, jer sam bio pred zid stavljen. Ja profesore, znate što sam ja danas vidio? Da se obranim? Vidio sam da 30 godišnje vaše iskustvo kojeg ponavljate svakog dana. Znači, ja vidim zapravo jednogodišnje iskustvo koje vi ponavljate 30 godina. Oh, to je bio šok za njega i za sve ostale. A, i, I, tako kraj je to je. I kraj priče. I kraj priče. Više nije bilo priče. Um. Jer ste davali puno jedinica kad ste, kakvi ste bili socijalni? A da, dobro si pitanje postavio. Vrlo, vrlo strog u tijeku godine, Aha. ali na kraju nikoga nisam rušio. Jesam u večernoj školi, sam još da bi dobio koji paru više i, i išao u večernu školu raditi. To znači, su bili teži te... ste bili ko izbornik, ne ko nastavnik. desilo se to. Dao sam se imala dvojke i tako sam i u toj večernoj školi bio neki Ivica, nije živ ni on, jedan ovaj pa skoro nikad nije dolazio na sat. I ja sada, kad je to sve završilo, moraš dati ocjenu. Jer ipak to je ova škola za, za zanat, za električara, za Ja jedno po jednog čujem, možda od onoga mehaničara mogu koristiti da mi poslije popravi auto. Znaš, pa ti dvojku mu dam njemu. E, došla te Ivica. Ovo ništa ne zna, ništa ne zna. Mislim, čovjek ništa ne radi, neradnik. Ja mu kažem, Ivica, tebi ću dati dvojku, a ako mi samo jednu stvar priznaš. A kaže, koju? Da pojma nemaš. Ako mi to... O, pojma nema, pojma nema. <laughs> I dobio dvojku. Pro. I ja sam se tamo zaljubio u Klaudiju, išao tamo u Dom kulture plesati, mali fića iz druge ruke sam kupio, završi ples, nema mi fiće. I policija nema. I naši ga za tri dana. Znaš ko mi je ukrao fiću? Ta je Ivica. Ivica? Da. I poslije došao njegov tata kod mene, a šta bi bio da se moj sin ubio? <laughs> kaže on, nije dovoljno što mi ga je drpio, pa je po o, o ranicama tamo išao, malo ga još više raz, razmrdo. Tako da, eto, i to je bilo... I jedan znači, put je došao... Znači, ste iz glavom bez obzira. I čak je došao kod mene kući i kaže, ja ne mogu, nemam novaca, ništa, ja sam spreman da, no, da nosim cigle, da zidam, da ovo... Je... Ne, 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 Ivica, sve okej. Okay. Sve u da je ovo to došao, makar ga da zbijen. Istra turist, umag, uh, malo o tom periodu. Tu ste se vjerojatno gradili kao čovjek i kao trener. Koliko ste tad u tih pet godina imali godina? Koja je to epizoda bila? Pa evo, ja sam uh, uh, došao u umag osamdesetih. Ja sam sedam godina bio skoro u Novigradu. I onda 80ih sam došao na to mjesto glavnog urednika i posto trener turista. ja sam došao... Da, osamdesetih. I onda smo osamdeseti devete, osamdeset osme, smo ušli u prvu, prvu saveznu ligu. Prije toga smo prošli Hrvatsku ligu, Međurepubličku ligu, Svaki, drugu ligu. Svake godine ste Tako, imali skok. Jedan, jedan rank, gore išli i ušli u prvu saveznu ligu. To je vjerojatno bilo lijepo razdoblje. To je bilo razdoblje kao u, u Novigradu. funkcionirao, odlično. Znaš šta sam imao onda? Ovo što sam ti rekao. U Novigradu, kad je nedljom se igrala utamica, u 11 sati, tamo kad je misa bila. A to je crkva i, i igralište je bilo vrlo blizu. I došlo sam do toga da ovaj, velečasni me zaustavio na cesti i buduće je to nedjeljom se igralo, da puno Italijana dolazi, da, puno Trština ljudi. dolazi, na, a, a, ovaj, a, a igra se utamica. I onda on kaže, da li bi mogli kao usuglasiti termine? Ja kažem, možemo pod jednim uvjetom. Kažem, koji? Pa zato ono, u tijeku mise na kraju kažete, otiđite u miru, he, otiđite na dodatno igralište, tamo igraju naša djeca, pa da dite... A ja ću pomaknu sa trebe i tako, Kora, je bilo. I tako je bilo. tako je bilo. da ti kažem, na našoj utajnici, ne znam ko nije bio na utavnici, 800 ljudi, duša, duša je bilo u tom mjestu, ali svi su dolazili zato što sam u školi istorio promociju toga da iz mog predmeta, nije to tjelesni odgoj, hrvatski jezik. Imaćeš dvojku, ako ti vidim tatu, mamu, brata, sestru, djeda na utavnici. Onda ima i puno im se zapkavali, evo tu mi je tata, tu mi je mama, dobro, bit će dvojka. Znači, tako u šali sve mobilizirao. Tako je umago isto. Na to sam ponosan. Mogu sam mobilizirati hrpu ljudi da To je krca to je bilo uvijek kad je utamica. I onda je došao kraj te e, faze života i vi ste preko granice... Prvo izak mi je bio je u Plagranj Austriju. Je to, to je bila nekakva kratka epizoda. To je epizoda. bilo kratko jer sam znao da, ću, da me čeka 1994. Me čeka posao u Italiji. Da, da mene predviže za izbornika. Tako to sam... se već tad znalo. Znalo već se već to mi je, znali. da, rekli su me već da se o tome razmišlja. To je znači bila posljedica vašeg rada u Umagu. U Umagu, prije svega. Da, u Umagu, da. To, mislim da to sam ponosan jer nisam imao nikad u životu, nikad nisam imao prvo menadžera i nikada me nije niko gurao. Da me neko gurao, nego rad uspje, recimo, malo mjesto. Ja znam za mene jednu dobru riječ, rekao, kad sam išao ono, u, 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 Austriju, Kandija pokojni, on je vodio Beč, West Wien, rekao, klagnu for tu problem tog rukometa, uzmite onog maloga tamo blizu granice, on, on, bi to mogao, jer tamo on posliješe te rezultante i tako sam ja, ja, došao. Od jedne anonimne Italije da. ste napravili... Nakon 60 godina su ušli na svjetsko prvenstvo otišli. To tako Kumamoto, Japan? Kubamoto bilo. I... 97. I mediteranske ste... Isto u finalu sa... nama ste bili u finalu, je tako? Ili tako. I, I eliminirali smo kvalifikacijama Sloveniju, koja je godinu prije pobjedila Hrvatsku, odnosno u Zagrebu. Za Sidni, U Sidni. Za olimpijske igre. Nije ir. se išlo na olimpijske igre, a mi smo njih drugih godine eliminirali, kad sjećam se da je bio predsjednik uh, ovaj, gradonačelnik Ljubljane bio baš predsjednik Saveza i sjećam se da smo... Ja se u... sjećam te ekipe. Lijevo krilo je bio onaj dobar. Da, da. na golu. A, naš, Kobilica je bio lijevi bek. Lijevi bek. Ljevi bek. Fuzina je bio lijevo Fuzina. krilo. Jako Daralo. dobar rapino je srednjega. I hoću ti nešto reći. To znam da, naši ljudi to ne vjeruju ko to ne vidi. E, mogu ti reći da Kobilica je bio veliki igrač. Veliki on umro, igrač. On je umro, on je vrhunski igrač bio. I... I veliki naš hendikep je bio da on nije dao doprinos na olimpijadi jer je imao povredu ovaj, pobredu, ovaj uh, uh, tu kod prepona, nije mogao nikako igrati inače mogu ti slobodno reći da bi se čak borili za medalju Toliko smo bili jaki s njime da? on je bio toliko, ne, nevjerojatno jak igrač on je to računaš minimum 10 golova on a zamisli na svjetskom prvenstvu ne može gol zabiti jer uh, svaki pokret nije mogao on je vrlo opasan bio. Akrilo, odlična taj Fuzina, terafino. Dobro je, strašno. Da, da, dobro da, ste da, to da, da. Da. I to je bila predigra i recimo vaš nekako stvaranje vašeg imena preko Italije. I onda se dogodio jedan ključni poziv. Dolazak, jel tako, u Zagreb. Pa bila su, I dva, bila su dva poziva. Bio je 96. Znači, Ta kad ste odbili kada, šest kad se osvojilo zlatka kada je eh, Velim Nekljajić osvojio eh, zlatnu medalju u Atlanti. Dobro. Tad sam ja bio planuo da budem izbornik i čak je bilo toliko da je došlo subživni dospis, onda je bio Kavran predsjednik, dopis Savezu. Zamisli, da posude po mene, idemo u ugovor sa Italijom, da idem u Atlantu pa da se vratim kući. Jer ja sam eh, vas vodio na svjetskom prvenstvu, radit će istovremeno u Koversanu. Znači, ja sam bio u Zagrebu u 2001. 2001 ali sam se, budući novaca nije bilo, vratio sam se u Otišli smo iste godine. Ja Tako je, u Koversanu. I onda sam ja istovremeno bio trener rezentacije kad smo osvojili to svjetsko prvenstvo. Znači, najprije u Zagreb, pa sam se vratio opet u Italiju. U, u Italiju i, I onda prezentaciju. Evo, tu informaciju za 96. nisam znao da, da ste trebali. Je. Ali ja sam bio premlad, još nisam tad da. bio u da. I a, bila je takva situacija, sve sudbina odlučila. Recimo, kaže mi, zvao me baš govac, kaže, Lino, moraš utrak biti na pripremama Rovinju sa reprezentacijom. A to je bio petak. Ako ne, onda će doći drugi već neki. Ja sam odmah pitao, Pjero Jače je bio predsjednik Saveza, pa da li bi ja, bi mene pustili? Kako Lino, kad u ponedjeljak mi idemo u istu Atlantu, ali predolimski turnir. Ko će sad bez tebe? Znači, e, onda sam ja morao to odbiti i onda je opet došla, opet sudbina se vratila. Tako da sam išao onda s, uh, u Portugal, jel smo išli. u Zagreb sam došao, pa sam otišao onda opet nazad i otišao na svjetsko prvenstvo. I evo, sad ulazimo u to, tih deseta godina koji su obilježili i vaš i moj sportski život, pretpostavljam, uh, kruna Karijere i najbolji nekakvi uspjesi Pajmo od početka, evo krećemo Krećemo sa dvije i trećom Gdje, gdje uzimate jednu reprezentaciju Evo ja sam bio dio nje e, pogubljenu Poslije Atlante smo se tražili 5-6 godina Jedan izbornik e, vraća starije, drugi mlađe i onda dođete vi i napravi se ta nekakva ovaj, miks igrača starijih, mlađih i, i počela se pisati povijest. E sad mi recite malo vašu viziju, kako je to izgledalo, e, kadar, kako ste ga odabirali, kakve ste imali sugestije pošto ste došli izvana o, o nama igračima, kako je to sve djelovalo na početku dobro pitanje. To je prvi put da si, već da koristim priliku, već sam rekao baš u mojoj obitelji, gledao sam više puta da si to ovaj, radio i kažem fantastičan je. I da, temeljita pitanja i dobro se drži. Kada si rođen za to? Nakon karijere, ipak ti si bio prvo krilo svijeta, ali si odličan i voditelj. Ovo e, je pitanje vrlo bitno. Evo sad ću, neke stvari, Tek će se vidjeti u novoj knjizi, moje koja ću smatram da bit će, smatram, uh, biti dva uh, To moramo isto, pardon, moramo spomenuti. To je treća ili četvrta Treća. Znači, vi ste jedan od rijetkih da, spotaša, da, da nikad da. vjerojatno jedini rukometni djelatnik koji u zadnje vrijeme, da sam vidio, da, nešto, da, da ostavlja trag za sobom. Da. Evo, reću ti još nešto da je to dobro pitanje zbog toga što neko, nikad nisam, evo, priput javno govorim o čemu se to zapravo radilo. Naravno da sam volio izazove. To je bio fantastičan izazov. izazov dobiti jednu reprezentaciju, doduše bila je zadnja na zadnjem evropskom prvenstvu 2002. bez osvojenog boda, ali ja sam vidio ipak da tu nešto je. I moraš imati normalnu viziju, taj cilj neki i ideju kako Kako ću doći do vrha I to sam rekao, se sjećaš da Na tom sastanku koje smo imali U Rovinju u jednom hotelu Ja sam puno razmišljao o tom sastanku Po skoro mjesec dana Kako ću ja to pristupiti I, i naravno što ću raditi I znao sam da je jako bitno svaki detalj. Znači, pripremio sam se za govor, da ne bi to se replicirao sve, kratko. Htio sam vam reći da prvo što sam tražio da budem samo sa vama na tom sastanku prvome i da ima stolica koliko je ljudi. Niti jednu stolicu u hotelu da nije više unutra. Od koliko, da svaki ima svoju stolicu. I onda sam rekao, da vi niste e, ekipa koju je jedan trener sanja da je dobije u ruke. Dobio sam zadnju gubitničku ekipu, ali vi niste dobili isto trenera koji ste vi sanjali. Ja nisam ništa osvojio, posebno što među senatorima puno medaljaša ima. Već tu su dečke koje su osvojili zlato. I, mislim, zlato i, zreba, i broncu čak na Europskom prvenstvu 1994. Ali imam ideju, imam viziju. I kažem: ako je malo budete slijedili, mislim da možemo visoko ići. I tako je to bilo. Ali sad, kad bi me neko pitao, znao sam da moram, to što je jednom času si rekao, spoj kemije starijih i mladih. E to je meni bio nekako jedan problem koji moram riješiti. I napravio sam neku moju strategiju kako ću to napraviti. Pričom nikako. I šta god ide, uvijek ti se vraća ono, pa mi smo to radili sa trenerom gdje smo mi onda bili prvaci ili medalju smo osvajali ili bili su uvice prvaci svijeta u, na Islandu. Znači, tu sam nemoćan. Onda sam si mislio, moraš drugom, drugom metodom to pokušati i mislim da to na toj metodici sam stvarno diplomirao a to je da sam ako se sjećaš, namjerno sam, smo, sam otišli smo otišli bez kondicijskog trenera, a bili smo najbolji spremni u, u Portugalu u bez kondicijskog trenera. A to je isto jedno, uh, uh, jedno moje promišljanje da ne puno ljudi oko mene imati osim trenera Golmana koji je bio Bašić, e, Pipe, moj pomoćnik, drugi nisu meni toliko bili bitni. A što se tiče trenažnog procesa, jako je bitno da napravim trening natjecajskog karaktera. Ne ono, igramo. Ano, kad ste nas dijelili na dva gola, to bi bilo To bila je bilo jako da... smišljeno. Da pipeta gurnem među stare. Jer su to u njegovi su igrači a ja da uzmem vas. Jer pucao sam na vas, jer smatram da je to moja snaga, a ovo će nam pomoći. Ali trebalo je to primjeriti. I na trenici su bili, ako si primijetio, da li smo igrali šest protiv šest ili četiri protiv četiri, jer sam metodsku formu četiri, jer tu su tri beka i jedan, jedan pivot, tu se sve događa, na utamici poslije lako krilu. Ali svi su morali sve to igrati, i tu se zapravo stvara igra. Ideja igre je bila ta moja i to smo ostvarili kroz sustav treninga četvorke. Četvorke, stalno su se izminjivali. Visokog intenziteta i morao se znat pobjednik. Za mene, uvijek se mora znat tko će biti pobjernik. Da li se igra šest na šest ili četiri na četiri? Kako i zašto? Znao sam, ovi su gladni, pobjeda i je dokazivanja, jer su već imali konflikte sa starim na zadnjem prvenstvu, idealni da pobjede ove. A ovi ne daju svoje. Ovi, a ovi nisu skužili još da se to radi. Ako se sjećaš, i sa strane, ne može ga niko pit, nego samo pobjednici. Kaže, meni ne znam, Pero je pom je rekao da njemu jako šteti to, da ne može da izostar. Interesira me, popi, idu već se, povraćaj. Ali oni nikako ne smiju taj izostar. Onda milka čokolada, ostavi meni, vi će i ova. Nikako mu dati. Ma meni, svi pojesti, ti pojedi sve, makar to utječe poslije na porobovu i to me ne interesira. Znači, stavno A to je bila jedna priča za vas, da ih moramo dobiti, da bi da biste se vi nametnuli, a njima druga priča. Pusti nadobilni u Nisone, mladi, ludi, pusti to. Važno je igrat kad bude trebalo. Znači, konflikt do usijanja, cijelo pa da vidimo vreme, cijelo ko proživi, da. taj će... Međutim, to je bilo i u početku, na, i na kraju, kad je više to kulminiralo, vi su oni nervirali, suci više nisu htjeli suditi, jer to je bilo život na smrt, utamica. Zati, to je baš bilo ružno. To je bilo ružno. Dio je i... bio ruž. da. da. i sad opet moramo to držati i opet neku mirujuću tabletu. Nema paurin, nego goluže, evo, goluža znao cijelo vrijeme, goluže. Obitno ukrcat se u zrakoplov. Pusti posle, već lako. I to je tako bilo. A ne bi se rekao, da, Zouka, da. Reko, da je sve njih uništio, umorni su, stari su, jer su ostarili prije vremena, a on se ganjao non stop. Razumijete, to je cak. A vidite vi ovdje, samo uzbrdice, 15-20 metara, to je to. I ako kažu, vole ih te ma to sam ukrao od Amerikanaca, tu vježbu, koja dolazi do akceleracije, a njima, kad smo došli na prvenstvo, da se sjećaš, opet zgubimo od Argentine, odmah sastanak, to je senatori tražili ga. Šta su oni tamo, šta mi predstavljamo, gubimo dobih, pa sa rabljom slično bilo. I to se sve vuklo, vuklo. Golužo poslom me taj čekao na recepciji, govoreći da sam mu karijeru uništio sve. A ja opet da bi ga umirio, kažem, ti si za velike stvari, Slavko. Ti nisi za ove kikiriki, utamice. Kad ono ne se pogodilo protiv Španjolske. On čak one, kako se kažu... vrnjoke <laughs> zabije golove, čudi. Napad inteligencije dobio. I onda ja poslije u se vidiš kako sam tjegla da si obilike u On kaže, je, pogodio si. I to tako išlo. Da I ljudi tako ste, znači, nas mirili, Da, da, ali... da. Ljudi to ne vide u gledalištu, znaš, to ne prate. Ko što ne znaju pravila, tako ne znaju ni ovo kako se rezultat radi. Evo, tako ja neke da to... stvari prvi put ću <laughs> Da, i to je, to je bilo zaista po meni jedna velika, velika, uh, uspješna strategija po meni. Jer, razumiš, uh, uvijek sam od početka moje karijere i dan danas nisam se natjecao sa suparničkim trenerom. Nikad. Mene nije bilo, rekao se čini, pobidi da, to sam htio pobijediti A nikad nisam razmišljao i sam mislio da moram biti drugačiji. To sam uzeo od Steve Jobsa koji kaže, pa to ti je vrlo lako uspjeti u životu. Evo, kaže, tajna uspjeha. Samo misliti drugačije. I to sam se ja držao. Samo drugačije. Ako mislim da treba puno trčati, ona ne misli na tako. Ako misli da treba malo, onda sam mislio da mora se. I tako. Uvijek sam mislio drugačije. I danas razmišljam drugačije. Jer da sam mislio, uvijek sam gledao ovu filozofiju. Ne možeš ti na jednom velikom natjecanju, a dan danas nemamo niti jednu svoju dvoranu, na primjer, ja sam ih napravili šest, pet, ne znam koliko je, ali nisu naše, nego za sajmove, pevačice, pjevače. Za rukome sigurno nije. E, ovaj, uvijek ovaj, sam znao da ti jednu velesilu silu ne možeš pobjediti njihovim oružjem. Njemce ne može dva put Njemce dobiti u 18 mjeseci u dva finala, a zna se Njemce dobiti da je to nemoguće. Čak su plakali tamo hodnik hodniku u Ateni od toke tuge što su zgubili drugo zlato. Čak u vas je ona i guro tamo. Da, da, čak <laughs> da, one, Ubili bi me najrače. I to je na oproštaju mi je rekao Kervan, ka, Kervan. Heiner Brand, kad sam bio na njegovom oproštaju u, u Dortmundu. Onda je on sjedio u golu i sa ženom i unucima i kaže Htio sam da moj zadnju utajmicu sudi čovjek kojega najviše mrzim. To je on. Kaže, to je on koji mi je uzeo dva zadovoljstva u 18 mjeseci. I zato ste vi bili po meni jedna generacija neviđena, da još ne znam ja znam da se dosta pumpa ili ne pumpa ovisi kako marketinški neko stoji ja znam da je nogomet planetar, planetarni sport da je to industrija mi smo ipak manji sport ali činjenica je da ste napravili ti si jedan od njih jedan od najzaslužnijih da ste napravili jedan podvik koji nikada u sportu nije napravljen ja ne znam di kad će biti da zadnja ekipa u europi može za 18 mjeseci biti svjetski olimpijski pobjednik to stvarno, u, i to gdje? Ne bilo gdje, nego u metropoli svjetskoj, to je Atena, tamo gdje je rođena civilizacija, tamo gdje je rođena demokracija, gdje je rođena znanost, umjetnost. Tu biti prvak svijeta, odnosno olimpijski pobjednik i u večer proglašen Dream timom i, i, i postati istu večer uh, počasni građani Atene. I, i, i poslije smo to priznanje dobili i službeno. Mislim to je san svakog sportaša to je nešto što, što nikad se neće dogoditi recimo i to je knjiga koja će biti posebna knjiga kažu recenzenti epohalna ja smatram da će biti nevjerojatno čitljiva ti recimo na postolju gdje smo bili ovjenčani ne samo medaljama nego maslinovom granom tamo gdje je rođena to je pradomovina olimpijskih igara i ti si u jednom trenutku na postolju a piše u knjizi to Ovoj mojoj, novoj, viknu si ovako u jednom času. Mama, vidi što se rodila. Jer ja sam se vodio je dnevnik. Ja imam sve što se događalo. I lijepo je Roše. Sve kroz to vrijeme. Lagano suza u očima. <laughs> e to je bilo, imao si na glavi to i rekao si ono. I to piše u knjizi to. I mogu te reći da u knjizi sudjeluje i upravo taj dva čovjeka koji su bilježila moju karijeru. Heiner Brandt i Claude Donestan a ne da mi pišu predgovor. Ne. Oni se unutra pojavljuju i da komentiraju. Zašto su pobjedili? Zašto su izgubili? Čemu su bili bolji? Čemu slabiji. Zato i to posljednje, kao što ste vi cijelo vrijeme unutra komentirali u posljednoj plavoj boji, oni imaju isto drugu boju i oni isto komentiraju sve to. Tako da će to jedan bestseller biti stvarno. će knjiga? Kad je? Pa ona pa kažem ti da ona bi treba da je doći gotovo ona je već tamo u školskoj knjizi je samo oni čekaju tajming gdje će biti to predstavljena i tako dalje i imat će šest poglavlja uh, interesantnih uh, recimo jedno poglavlje će biti kako ja zamišljam vrhunskog trenera drugo koje su tri stvari najbitnije koje čovjek treba da bi postigao uspjeh to je po meni odabir ljudi koji će slijediti tvoju viziju, tvoju ideju. I to je sposobno zapravo trenera da uvjeriš ljude da slijede tvoju ideju i tvoju najbolj. viziju. Jer ja čovjeka ne mogu mijenjati, ali ga mogu birati. I ono je to biranje što si rekao jednom času. I tu sam isto, isto potez, mislim, jako dobar. Kad sam uzeo na primjer, ovoga maloga Nikšu, Kaleba, kad mi je rekao o, o, ne njega, nego njega, njega, jer on je ugrizao uho Udovičiću ili u prstu uho. E pa takvog trebam, kažem ja, takvog trebam. Drugoga, kad sam uzeo šolu, šola je bio otpisan čovjek, jel? I, a uzeo sam samo uz jednu kavicu, I, tamo u Merseju, gdje me je zvao da dođem, da bih htio samo razgovarati i ja kažem, samo kratko, nemam vremena, šta hoćeš on kaže, pa ja samo htio reći da ne znam šta bi dao koji bi mogao biti na golu. Ja kaže, dosta si masivan, da bi mogao biti interesantan, zvaću te. I tako je završio razvoj, tako je on Tako da sam morao poteze ući. Bonja nam to... Je dosta to. Da, da, sigurno je zaslužan. Znači, to, to je bilo stvarno... Uh, zato uvijek sam rekao i uh, da uvijek ću biti neizmjerno vama zahvalan. Ni ja ne bi ništa bio, ni general bez vojske ništa ne znači. Ovaj, ali vratimo se na ovu drugu priču. Smatram taj selekcija je iznimno važna. I mnogi vrhunski treneri su isto bili, ali nisu imali tu sreću da beru prave ljude. Imaš prave ljude. To su posljedna stvar, da. I druga je, recimo, karakteristika, smatram da mora biti ova motorička vještina, znači taj pokret, iznimno važan za mene i kao ta mentalna uh, vještina, uh, a to je donošenje odluka u tijeku utamice e to se isto može trenirati i mislim da smo na tome dosta radili I, i zato ste vi bili e, ekipa koji sam rekao to da ste vi zapravo na to sam ponosan zaista da ste e, vi ste posili jedno to sjeme jedne druge igre kao što je rekao sjećano primanje, mesić meta ako je, je mesić rekao ovaj, predsjednik naše države da on kod nekadašnjim golf je bio novi gradički igro kaže gledao vas je, kaže igrali ste nešto drugo što se uopće u svijetu igra. Ja mislim da ta, tu razinu igre, da bude to jedna ne samo snaga, nego jedna viština, jedna poezija igre, nešto što ljude mislim da jučer danas i ne znam da li će se to stići ponoviti. Ovo kako sad vidim, ja gledam zapravo degresiju rukometne igre. Sve se svodi unutar devet metara, metara, guranje, jedan na jedan. Ukrali su nam kolektivnu igru, sad se sve igra individualno. Pravila su totalno još više. Znači mislite da rukomet pada? Je, je, Taktički veliko, i na veliko. Kvalitet. Uopće to dojam kod svih ko pričam ili raspravljam i s drugim trenerima i tako dalje, svi oni koji malo ozviš. duboko idu unutra. Jer pogledaj, danas uh, vanjska trojka, danas nemaju ni jedna ekipa u svijetu, trenutno nema jednoga Blaža Lackovića koji može s deset metara skočiti za golu. Danas imamo uh, sve igrače Klar, Kristiansen, uh, Hri... uh, to su sve igrači koji idu na šest metara. To je jedan, to je ne mogu pucati izvana. Znači, obrane su iznimno loše, odnosno staromodne e, pase, jer to je samo kretanje linearno desno-lijevo, evelno uškače dvojka i petica malo van, ali sve se svodi u jednoj reaktivnoj obrani, a reaktivna obrana je spora obrana. Znači, po meni, i, i u toj knjigi govorim, da radi se o, o proaktivnoj obrani. Danas treba obrana imati nadzor nad napadačem, a ne napadači da imaju nadzor nad obranom. Ovo kad se igra 6-0, to je nadzor napadača. Znači, on određuju. Ali ako ti igraš proaktivnu obranu, onda znači ti stavljaš pod intelektualni napor napadače koji će morati situacijskim intelektom rješavati takvu zonu. A oni protiv takve zone na treningu ne igraju. Švedi, ovaj, švedi i, i, i danci su trenutno prvi, ali oni od pamti vijeka igraju tu obranu. Znači, oni, oni su nama nametnuli nametnuli se na obravnu i visoku tranziciju i sad ono najsmiješnije kad čujem da se igra brzo. Ne, nego se sad sa novim pravilima ne možeš više, to je isto ja kuće analiziram, zato učim sada, više od 15 sekundi ti ne dozvoje ovaj napad. Znači više nema uvodnog napada, nema nego ti imaš kratki napad i tebe tjeraju da moraš pucat na gol, naređuj ti, pucaj na gol, inače ti otima loptu. I zato sad razvija tranzicija, tu su on isto se uh, dosta, uh, vidiš, čak Gitzel, koji je zadnji predzadnji obran, opet je prvi u kontri. Znači, oni to sa stalno igraju i sada više uh, rukomet, više nije umjetnost. Nije ono što si uh, imao ti, Balić, Metličić, to je jedan drugi tip igre sada koji je ubio onu igru. Run and gun. Run and gun. Run and gun sa jednom obranom koja je uh, previše defanzivna, i koja ne da, ne, ne, ne uživa se. I ako gledaš i taj maute sve se svode samo o, instrukcije napad šta će napad raditi a opća obrana koja ne postoji. Znači ne uživa se u igri obrane. Lino ajmo se mi vratiti još malo uh, na reprezentaciju. Sad ću to u jedno pitanje malo je šire. Zahvatit ću uh, cijelo to desetljeće. Znači, krenuli smo sa tim famoznim Uh, dvije i treće uh, uh, gubitkom dva boda od Maradone, kako su nazezali i gubili smo poluvrijeme od Saudijske Arabije i naravno uh, prvenstvo prije smo bili zadnji u Evropi. Ja se sjećam da sam donio jednu veliku torbu, da sam prve dvije majice ovaj, potrošio, ovo ostalo kako je bilo u celofanu, tako sam i vratio u Hrvatsku. Stvarno smo bili na jednoj Niskoj razini I onda je s tim svjetskim prvenstvom krenulo sve Gdje je maltene do dan danas sa laganim padovima i rupama Hrvatska konstantno je u igri osvaja medalje Među četrije do ovih zadnjih par godina gdje je malo veći pad Smo cijelo vrijeme bili unutra Pa dajte mi malo pišite taj od Argentine, pa ajmo reći do 2010. Do, deset do, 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 vašeg odlaska, kako su vam se miješali osjećaj, dolazak, prvo je bilo na početku vaterno krštenje loše s Argentinom, ali poslije malte ne bilo sve med i mlijeko. Gledaj, ja sam Hrvatsku rukometnu prezentaciju vodio 12 godina. Od toga 10 puta ste bili u završnici i 9 puta u finalu. Time sam sve rekao. Da. Od uh, skoro 80% pozitivnih rezultata. To je generacija s te koju, pa čak i Francuzi su poslije više osvojili medalja zlata, govorimo, ali ovakav jedan kontinuitet u tih deset godina prije mog odlaska u Makedoniju, nakon toga sam još dvije godine, a, to je bilo jedno razdoblje koje ne znam kad će se u takvom sportu kao što je rukomet, na, na mala zemlja koja ne plaća ni ta televizijska prava i ne, nego, nego uvijek slabo. Da drži kontinuitet. To je vrlo bitno, da drži kontinuitet. To je za mene nešto neponovljivo. Da li mislite, dvije i treća, dvije i četvrta smo zlatni, neprikosnoveni, zdravi, i tad smo u najboljoj poziciji bili svi. I vi kao o treneri, i mi kao igrači, tražići za angažman, da. za bijeg i za anonimnosti, mladi, željni svega i novaca i, i, i slave i kluba i odlaska u inozemstvo sve se posložilo. Ali da li mislite da smo možda mogli u kontinuitetu sa zlatom, bar ja tako mislim, Možda potrajat još koju godinu više. I šta mislite da je razlog? To pa prvenstveno mislim negdje do 2007. Do da done Njemački. Če od treće do 7. da nismo još koje zlato uzeti. Da. Slažem se. Sjetite ja se samo... Slovenije, Osljedinje, uh, Švicarska, Evropska. Ja danas što mogu reći da uh, Osme Devete I desete su na ukrali zlato. To govorite Jer ono, s Danskom? Da, koje je bilo znači u Danskom, osme, devete... U ovdje, Hrvatskoj? Oh, da, da, drugo pol vrijeme. E, moraš znati da sam ja izniman... To govorimo o Hrvatskoj, da, o Hrvatskoj Francuskoj finale svjetskog. Da, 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 da. E, zato što je vidljivo to bilo, i desete, i, i, i poslije kad sam se vratio iz Makedonije, i dvadesete, u, u, u Štoholmu. zašto e, ja sam djevica iznimno sam analitičar iznimno i psiholog i znam mnoge stvari koje se događaju iza pozadine iza kulisa igrač ipak nastupa igra i tako dalje radi se o tome da smo mi zapravo bili kost u grlu svima. Ne samo našim protivnicima, nego i Evropskoj federaciji i Svjetskoj federaciji. Vi ste, svi su navijali, se sjećam, a ti isto ako se dobro sjećaš, i u Portugalu, i u Ateni, zbog rukometa, zbog razvoja rukometa, zbog propagande rukometa, zbog promocije rukometne igre u svijetu, je dobro da Hrvatska bude prva. Ali poslije, ne. Jer i drugi ulažu u novce, mnogo više nego mi. I grade se i dvorane, i stvara se marketing, mladi ljudi ulaze, e, ide dalje. Znači koliko sam razumio? Suci isključivi krivci po vama. E, ali čak. Ili djelomično. Ili ću djelomično, sigurno, uvijek imamo isto mi moramo biti isto. Ali znaš kad te malo kada rukomet je zeznuta igra ako se susretnu dva jaka protivnika onda mogu i detalje odlučivati. I jedna lopta. Jedna, dvije, tri, koliko već Znam je. Znam da ste tu tezu držali prije eh, 10-15 godina, naj... ali sad je prošlo još 10 i držite tu, ali, znači to ali, je to. Ali, ali najsmiješnije što ste iznenaditi, prije dvije godine, isti autor, svičan se Dražen Pinević, je na broju ko opće, da smo pet puta ukradena zlatna medalja. Onda mi je došlo, ono se smijem, jer kad je bilo srebro, onda smo dobili malo packe, ja isto. Da je moglo biti bolje, da je moglo biti to. Sad jedan puta senzacionalno, nešto nečuveno, pametnom dosta, od jedan puta izgleda su pet puta na zlato. Ne, nisu po meni pet, ali tri puta ono što sam rekao, da. Jer, ovaj, uh, uh, ono, jer, jer pazi, uh, uh, mi smo jedan sport vrlo interesantan. Ajde mi reci koliko stvarno ljudi koji se bave rukometom ja ja i, i komuniciram puno i sa gledateljima i ljudima iz naroda koji prate. Ja ti mogu reći da 80% ljudi neke detalje suđenja ne razumiju. Da. Recimo faulu napadu, može biti probijanje i sedmerac. Da, da. Sedmerac može biti i ne mora biti. To je velika boljka našeg sporta. Da, sportova. može biti prednost ili neprednost. Ja te mogu sjeći odmah kad dođeš u zonu opasnosti, a mogu ti pustiti da dođu do crte pa sudim penal i sučenje. Znači, e, to je veliki deficit rukometne igre. Ja se sjećam, najsmiješnije meni je meni bilo moje zadnje vođenje u Egiptu, kad su došli konačno i Amerikanci. I pitaju, svi sretni, Amerika je došla na aerodromu, i kažu, kako ide rukomet? Pa ide, ide, samo ima ovaj mali problem koji... Kod nas je problem što ljudi ne razumiju pravila. <laughs> jer, jer to je sve dvojako. Može biti ovako, a može biti onako. I to je veliki hendikap rukometne igre jer suci, subjekti, znači suci amateri, subjektivnom procjenom odlučuju. Subjektom. Znači ja čak prije sam uvijek rekao, frkuj na suce. Ne, na pravila. Jer pravila rade lopove od sudaca. Bravo to je mislim ti, ti možeš birati lijevo ili desno i ta i pravila, pravila koja postoje su dale veliku važnost sucima a i ljudima koji ih je ucijenjuju. znači oni mogu tu, tu sad može utjecati i menadžeri može i, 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 i ljudi koji su djelatnici u, u savezu mogu utjecati jedno se malo o tome malo susjed, malo, malo bolje su se složili nego mi, a i se primijetio da mi nemamo nijednog čovjeka u izvršnom odboru ehf Nemamo no, nikoga. Nažalost, ali, nikoga ali, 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 Bukić i kompanija su se sjetili pa svog generalnog tajnika, Vater Polosaveza Hrvatske, stavili za direktora svih natjecanja. Evropskog prvenstva, svjetskog prvenstva i olimpijade. Čovjek iz Hrvatske. Šta zamisli da mi imamo našeg čovjeka, da je direktor bio svih natjecanja uh, u rukometu? Da li bi mi baš koje zlato još dobili bi ili ga izgubili? Ja mislim da utječe to. Utječe, ali, neko ko vlada time, utječe. E, znači, moraju se ipak smisliti poput košarke ili će se na vrijeme da znamo, danosti, on, o, otkud njemu toliko znanja i sposobnosti da sudac odredi kad je pasivna igra. Odkud je on to pročitao, naučio kako, kako to. Potpuno se slažem. To, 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 to je smiješno. Znači ja u, u dobroj namjeri ne da vređam niti IHF, ni IHF, da pomognem. Ja mislim da takva pravila neka naprave jedan sumit trenera i ljude koji se nešto razumiju, ali bi oni prihvaćali tako da čovjek amater odlučuje o sudbinama ljudi. I danas sve manje novaca je, sve manje sponzora. Ako ne se promijeni nešto u pravilima, neće biti velikog interesa. Neće moći samo jedan Final Four u Kelnu pomesti sve što je Neće moći. Jer vidljivo je da gubimo i trenere sve više, ekipe sve manje novaca imaju, Regionalna, nacionalna prvenstva su slaba. Recimo, samo pogledaj, ti se isto imaš dugo igranja. Sadašnja prva liga u odnosu od nekadašnja. Pa ne bi gledala u trećoj ligi. Mislim, žubili uh, smo kvalitetu i novaca. Nemaju ni novaca, nemaju ništa. E zbog toga treba više pravde da bi to ljudi dobili motivaciju da pobjeđe bolja ekipa, a ne uh, koja je skuplja i tako dalje. Mogli smo možda, i naše su to, i koji put i moja možda pogreška isto, ja nisam svetac trener, ali bilo je i tih i drugih stvari koje su utjecale na sportske rezultate. Neka, Tako da je to mješavina jednog i drugog. Znači držite se svog, znači i dalje? Da, držim, moram se držati znači. ovoga, mog stava. E, da se još jednom vratim na naše najsjajnije e, razdoblje. Znači ja sam rekao mama vidi šta si rodila. Je. A kako ste se vi osjećali u tom trenutku? Kako je bilo popese ovaj, na ono postelje? Je se možete uopće tih desetak sekundi prvih petnaest sjetiti ili ste bili u šoku? Pa je, pa prvo... Govorimo o Ateni. Da, Atena, to kažem ti, to na tom mjestu biti olimpijski pobjednik, to će se pamtiti. Čak i imao sam jednog mog bivšeg igrača, u Hempelu je bio direktor, tu Umagu. Baš u to vrijeme on se nalazio u Londonu, u Njorku pa su pričali, uh, Argentina je dobila NBA reprezentaciju u Američku i mi smo zapravo bili jedini, i mi smo jedini zlato osvojili za Hrvatsku, a bili smo ono dream team, zato što smo mi baš iskakali ko kolektivni sport, jer smo, uh, NBA zapravo se nije pokazao, nije opravdo, jak su spavali van olimpijskog sela, sjećaš, i vidiš i danas što se događa, da Đoković više razmišlja da se oprosti sa olimpijskom zlatnom medaljom, nadal bi isto htio igrat. Znači, nije isto ti možeš sve osvojiti, ali ipak sa olimpijskim zlatom ostaješ. To je, to je ono... Osim nogometa. To je posao. Ono. Iako bio sam, slažem se, je malo... Malo u šoku, u šoku, to je tu brzo došlo, ali ono što je bilo bitno, to mi se desilo i u, i u, ovaj, i u Lisabonu, i to kad smo bili svjetski prvaci i, i sad ovo. Vjeruješ mi, nakon ja sam uvijek dočekao sve, bez sam tamo bio i sve u šoku, malo to sve išlo, uvijek sam nekako htio da dođem do moje sobe. I desilo mi se da se mi u toj sobi, poslovno nakon svjetskog prvenstva, sjećam se da su mi zvali da se, ja sam rekao da se odmah vrati dole, tamo se slavo u šank, ja sam išao spavati. Znaš zašto? Nekako ovaj sam se osjećao ispunjen. Ispunjen, istrošen, i, e, emotivno, ali ispunjen da sam nešto dobro smo napravili. Eto, to mi je ono, to mi je to mi je bilo isto ono... To o, je ten... meni satisfakcija. Da, ono, najvećas. stvarno, ono, nije bio trud uzaludan. Nije sve naše muke, nekad dobro mi igrači kažu, znam često sad čujem što je teško bilo sa Balićem, sad se znam čuti, pa čak me on zove što nikad nije slušali, su znao dignuti, ali ti želim reći da ponekad sam im pretjerao, ne znam kako ste me slijedili, bio sam nekad, kako bih rekao, previše sam tražio, mučio vas, ali se je splatilo u smislu da ste dostigli ono što ste sanjali. I ja s vama, bez vas isto ne bi mogao ništa napraviti, apsolutno ništa, ali, znaš šta, kod trenera počinju problemi što ti ambicije rastu a meni uvijek od početka moje karijere, vidio si kroz novi, kroz umak, stalno sam pucao na visoko. Jer ako ne ideš na visoko, ona ne. Poslije je teško bilo izdržati to sve, znaš. Jer kad si osvojio Olimp, kad si sve unutra, ja nisam naravno nikome, ne, neću nikad ni priznati to, ali sad kad sam van svega, kad više nisam na klupi i hrvatske reprezentacije, mogu razumjeti igrače. Jer opet on će nas drilat. Opet drill, drill, drill. Ali čuj, Uvijek sam smatrao da moram nekim novitetom, viža smo i mene, jer se tebe sjećam, vrlo interesantno tvoje na Rogli, u oči odlaska u, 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 u Atenu, na Pripenu sam okupio sa vas tamo i on sam rekao, danas nije me sram reći ono što sam mislio jučer, da ne mislim tako, ne mislim da je više dobra 3-2 zona i prećemo na 5-1, onda se ti diju i Tender, to mi nije jasno. Pa nije prošlo jedna godina dana, vi ono što nam se činilo velikim, vi mijenjate. I sada, u, odlazite u petijan zonu, ne u petijan. I bilo otpora, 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 otpora. Sjećam se zadnje utamice prije odlaska, igrali smo u, u, u Čakovcu sa Mađarskom. Da nismo mi nijak napucali jako sa petijan zonom, ja sam rekao, dok su oni bili da se kupali, vi niste vidjeli jer to je to bilo na cesti, ja, a, Pipe pušio cigaretu, a ja staju pored njega. I čuo sam onoga, uvijek mudruje, on sve pametan, ovaj, Dominiković. Kaže, po dobra ova zona, topa zona, to. I ožem, slušaj, ti gara medalja je sigurna. A koji ćemo svojiti, ne znam. Prihvatili Kaži su. I još sam rekao, znaš šta, da se sad čuo, da smo mi ih tjesno pobjedili i da sam opet ovo, trener, to je sve u redu, ali mi je nama to ne govara, mi, ja vratio bi se na 3 do 1. Kaže, šta? Vratio bi se. Šta će 3 do ako ne? A nisam ja htio reći da sam ja to i, I to nikad nisam htio do kraja se očitovati. Jedan put sam na seminaru trenera, ja sam uvijek držao za sebe. Pa nisam bedas, ja sam ostao bez uliča. Halfa ubica, ujutro je u djecu uhodne roditelje. Sula, ne stupe Halfa. Tonči Valčić mi je odkazao. Drugi prednji centar. ti normalan. Pa ja sam samo perom meni ostane. Pa s kim ću ja sada igrati? S koje halove sada opet naučim ono što sam njih naučio? Nije to samo tak onda ja moram malo po plitko staviti, opet imati pred njega vorija pa alternativu malog uh, ovoga tog uh, uh, što šprema, da, da obstruiram te napad, sam neko ta proaktivna obrana, obstruiram njegov protok, znači zastaju, čekaju i onda sam manipulirao da smo igrali malo. 5 pa šest nula. Mi uvijek završiti su sa šest nula, ali ne sa dubinom, da bi došlo do jedan i jedan. Znači, sad ti čuvaj ti pravog pivota uh, onoga Njemca da mu daš jedna jedna 1, ko što sad se igra, zato znači, je to demo de, de zona. Izlazi vani da bi ostao jedan na jedan, a pivoti su danas sačuvani ko medvjedi od sudaca. A ako pivot dobio loptu, to je ili gol. Znači, ja nisam to dozvoljavao, nego podigao razinu antropometrije sredine Jovića. Jović bi onda zlatan, važan, Dominikoviš, dva dvometraša, Razumiš? Ja sam već se dinuo. Onda zecanje, idemo ga njega napasti, oni čekaju šut, a mi se vratimo nazad. Zecanje, to je kognitivni alat. To je iznimno važno, koje danas ne postoji. da ste jedno i znali. Znači na njega, čekaj ga. Najprije ga ubiješ, pošto čekaš. Jer su mene vozili na a sve ono tiho, on ne, ne ide na fiziku. Budalo, pa neću stalno na fiziku, i što je smešno. Nisam ja poljoprivrednik i da ide. Razumiješ? To je meni glupo. Znači, vi ste novitetima razbijali te protivnike. Bez toga nema. A toga mi ne vidim sada. Vidim jedan na jedan, naguravanje, guranje. Ovi visoki, ako govate tu za vrat dvije Svi minute, pa crveni prije karton. vidimo pet sekundi šta će se dogoditi. Da? Hoće da mu kroz noge prođe mali piknik igrač, dvometrašu. On ga vidi tu za vrat, ono idu, to gledaju odmah, da li je to za crveni ili dvije minute. To je pišurija živa. Znači njih ne interesira što mi oto je otojan gol na probijanje. Ne, to nije bitno. Ovo no, problem. Problem je ako ga ovaj slučajno odjedne gore, jer ko će onog Hricensena, uh, ovoga Klara, uh, ko će to čuvati, maloga gicela Pa to, to, to ide na glavu čovjek. Ako ga slučajno malo nešto, dvije minute, minimum. Znači crveni karton ti ide. Prema tome, meni je zanimljivo koliko nema tih pametnih ljudi od Orkove to da ne kažu. Čekajte, ne može tako više. Coach, najteži poraz. Pa u... u Iz prve ovako, da, brzo pot. Brzo potres. Ovaj u Zagrebu sa, sa, ovaj, sa, ovaj, e, sa Francuskom. Francuskom doma 2009. Da, to sam htio. I, I znaš šta ću ti reći? I I to, to isto, sam i mislio da ćeš reći. Do, do, Dobit ćeš unikat u e, odgovor. Vodio sam 2017. Makedoniju, tri države sam vodio e, na prvenstvu svijeta u Francuskoj, i bio je delegat u tamice koji je bio ovaj Njemac uh, u Zagrebu. I izagrijavali se. I on kaže, Lino, come here. Dođi ovdje. I kaže on me, gleda me i kaže, on u Zagrebu 2009. nije trebalo tako završiti. Nije u redu. On? On. Kaže neće Teška ja riječ. Nećemo dalje. Nakon osam godina ste mi to rekli. Ali ću ti reći, kad sam sjedio pogodnjeno onako na večeri, pa su mi dodjelili čak uh, ovaj... To su detalji neki na toj utajnici. Ne znam, znači, bio si ono isto koji svako emocijala. emocijama. Proglašen ja najbolji trener na svjetskom prvenstvu u Zagrebu. I dobio sad Adilcov. I sad... Mustafa, bio nezdanje, ja sam trebao tamo ići, kao što se ono sedmorka trajala to. Ja nisam htio ići. I onda on došao preko puta da mi donese. Nikad ga nisam otvorio. To je kući stoji uopće. Nisam ga nikad otvorio. Jer uh, vidio sam da je puno, puno njih me došlo tješiti. To su drugih, se lampice upalile. Iz drugih prezentacija. Iz drugih prezentacija. Lino, no problem, Lino, ok, Lino, znaš. Eh. A najdraži... Nešto, to je pokazalo da nešto nije bilo redno. A najdraža, predpostavljam, na finale. Atena i druga iza toga normalno ovaj, Portugal, Portugal. i ono što kod vas mi se dojmilo jako to mu Eto, to tjeliči. kad smo već što vas se dojmilo sad mi morate reći o tim igračima evo neću vas reći jedan jedan i mene izuzmite znači recite mi dva tri koji su vam najviše odgovarali najviše ste ih volili u bilo kojem smislu i dva tri koja su vas najviše nervirala Blago nervirala, ne ljutila. Čuj. Da ne zavrljamo, što je bilo bitno za ove ljude, da im kažem. Ovaj, čuda neka koja se događala. Pa ćete na to odgovoriti. Dok razmislite. Evo, na primjer, olimpijske igre. Finale. Zadnja utamica. Last. Ovaj, ja kažem, pa svi su, vidio sam, mislim da su na terasi. Pa ništa ne govore, stanovi ovi južnjaci blebeću, bla, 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 bla. Pa kaže on, nema ih, nema ih. Ko su s ovama? Kaže, molim te, izađi vani i pogledaj. Da li su na terasi? Doći nas... Pa, svi na terasi. Pa sam ti rekao. I šta rade? Bulje samo naprijed gledaju. Ne bulje, on je ništa. Nego koncentriraju se. Tu se na zlato koje vidim. Čim oni šute, ne blebeću, ne govore. Ne, dobacu, znaš, južnjaci da mirno stoje. Nikog nikoga ne zafrkava, nego ono. Kao što sam, kao što sam za ono 2007. kad smo izbjegli ono pa smo igrali sa Francuskom pa zgubili u polufinalu. Da li znaš da nakon šest godina ja zvao koga govorljivoga koji mi je nekad išao na živce, ali ni glup, Dominiković. Pazi, kažem Dominikoviću, da li znaš zašto tebe je iz Makedonije zove nakon tih silnih godina? Znaš zašto te zovem? Slušaj ovako, išli smo na utamicu sa Francuzima u polufinalu. Ne za polufinal, jel tako? Jer smo igrali za peto mjesto posle. Za peto. Da, sa Rusima. Dajte mi je za uključnu utamicu. Bila su dva dizala. I u dva smo išli. Ja sam čekao da vi uđete unutra. Znaš šta me interesira? Da mi kažeš, što ste vi razmišljali, kako ste se ponašali u tom liftu kad ste odlazili? Mislim na tebe spomenuo kaže. Bože pomokni nam sada. Znaš, i oni su nas optuživali da smo išli težim putem, umjesto lakšim putem i tako dalje. Jer ja sam o tome razmišljao, da je tako bilo nešto. I onda li se kaže, gdje se vi sad toliko godina sjećate da me to postavljate pitanje? Nego, mislim... Pa evo, kako sad mislite? Ja sad mislim da je opet bolje da nismo kalkulirali. Ko zna šta bi se, možda bi isto izgubili, ali Ne, ne, ali bi... ne, ne ništa. E, ono što sam rekao, ono bilo, jedno i drugo, sve sam ti rekao, jedno i drugo, to je jedan političar baš I, i opće, i dobio sam začasno članstvo od umirovljenika i svih intelektualaca Splita, imam kući taj, to mi je najveće priznanje, baš nakon toga. Uspravni ste došli kući. To nam se sviđalo. Da, da. Tjerali ste ih, kaže kroz pripreme tri puta dnevno, da ne pređete rebirizibilnu točku, da ih toliko ne opteretite. Najbolje rukome ste igrali, izgubili, ali niste odustali od tvojeg svoja i to je. E, ali s druge strane, šta mi je ono bilo, ako se sjećaš dobro? Ja sam rekao, ja i danas tvrdim, ni svom bratu utajmicu ne bi pustio. Da. Pokojno. Naravno. Ja sam samo izmijenio malo tim, ja sam rekao, najavio na sastanku, da hoću da se ide na pobjedu, ali ovo ću malo štediti, jedno ili dva. I bilo ono polovrijeme kad meni dođe Balić i kaže, kad smo odlazili u sačionicu, kad su čekali ovi iz uprave, da, on meni kaže, šepe, samo da ti kažem jednu stvar. Jesmo vam bili vjerni kroz cijelo vrijeme? Apsolutno. Jesmo vas slušali pokorno šta god ste tražili. Šta god lino iza vas smo stajali. Pustite nas da ih pojedimo. Pustite nas da nas povjedimo. Ma, to je. I ja nisam mogao uh, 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 biti protiv ekipe. Da, ali mada u današnje vrijeme je to normalno. Evo u nogometu, to se kalkulira već sve unaprijed. Ali niste mi odgovorili na pitanje ovo. Prije. Pa slušaj ovako, to je sve povezano. E, povezano mi je bilo, ti I recimo, Pozitivni i Pozitivan, ti si tu, ne da ti se dodoravam, tu je bio mali zrna. to je bio čak onaj lajavi šprem koji ste mi u Zagrebu Laja. dojmili, dojmili, volio si vas, tamo sam njima dao sa tramvaj da mi dođe na trening jer onda opstati na nogama i osvojiti desetu titulu. Moraš priznati zahvaljujući vama, ali da vas nisam kao držao državnu okupu, mi bi davno pustili prvenstvo u Metkoviću i to mi je krivo da se zaboravlja, a to je vrlo bitna stvar bila. Ko zna kako bi prošlost i budućnost bila. Javnost je bila okrenuta za Metković, sve je bilo za njih, noci su bili tamo, a vi ste gladovali 8, 10 mjeseci i godinu dana, nisu dobili plaću. I držati vas na okupu i pobijediti. Um, to je bila teška, to godina. Je teška godina. To je teška godina. Ja se sjećam jednu godinu, vrlo dobro, drugo kolo već za Split, kad je ušao Bartol i uh, Zoki u, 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 za sat vremena vid avion, vi ste rekli izađite van, vi nećete ništa odlučiti jer smo napuštali turnir prije toga. I rekli ste, trener će sad reći šta će on. Vi izađite van. I onda sam rekao, dječki, vi ste potpuno u pravu, se s vama, Olaj, ali neću izgubiti utamicu, ne mogu. Ni bratu ne bi dao. Moramo ići. Eto, to je bilo. Znači, bil, tu sam dobio simpatiju prema vas trojici. Onda, svaki nas je način. Neko mi je ižicirao, a s druge strane... E to, ko vas je, ko, ko, vam je ko vas je mogao izbaciti iz takta? Ajde, kad nećete reći ovako. I Čije riječi su vas najviše dirale? Čemo tako. Uh, kako da izvučem neko ime? Kako da ti kažem? Uh, ma svašta, ono je bilo umjeće. Okej, okay, preskočit ćemo. Ma ne, ne, ne... Idemo dalje se, s pitanjem. Sjećam se jednu priču Evo jednu priču, Evo, taj u mikrociklusu, imao sam tri uzlazna treninga, onda odmor i onda opet ubijanje. I sad uvijek sam gledao da treći trening, kad sta već pun kufer svega, da u nekom selu da idemo se ispucati i da organiziraju. I onda znao sam, vraćat će se prema hotelu, onda će iza slanika, a vjerojatno će biti tu ili Balić ili Dominiković, to je koji lajavi, pa će šefe, vraćamo se 11 sati, da li bi moglo još 2-3 sata vani? Onda bi ja rekao, sad ću ja razmisliti puno, 10 minuta klina ću razmišljati, već sam znao za desetutri se javite, onda ću vam reći da, Onda bi oni došli nakon čvrstog razmišljanja i mnogo sam se libio da ovako onako, moja odluka je definitivna i na njoj nema pravo žalbe, a odluka je sljedeća, da svi do jednoga, do četiri u budite vani, ali u četiri jedan, ako dođete, najebat ćete svi zajedno poslije. I to, to. I tako sam toplo-hladno toplo, hladno. Da, da budem Previše je tu zahvalnosti prema vama da bi ja, tu ljubav moju dijelio jer je to bila obitelj. Jer obitelj je jedina još kad mi govori o institucijama državni, bilo kojem. Ne, postoji samo obitelj, ona je najjača institucija i to je jedino što ostalo od tradicionalnog nekog društva i to je zadnja, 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 zadnja institucija koju moramo svim srcem braniti i ta je bila naša obitelj i to nas je držalo poslije su htjeli tu obitelj malo razvodniti pa su čak i, i, i prema meni strelice I loše jesu. da bi malo igrači prema meni bili drugačiji ja sam sve po meni je to bila jedna nepravda s obzirom da smo mi sve to postigli da ipak se to treba gledati. Zato sam išao stao u obranu e, Zlatka, ne zato što o, nego zato što su ti dečki toliko nas zadužili isto ti nogometaši da ne moramo odmah objesiti za vješava, i tako dalje, nego život ide dalje i, i treba ljudima priznati ono što je. zbog toga zahvalnost prema tebi koji si ovdje njihov predstavnik sa trenutno i ispituješ me. Ja sam samo novinar tako danas. Tako je, tako je, ali te vidim vrlo uspješnoga. I bez tebe ne bi ništa moglo one u finalu, da nisu one tvoje, e, ne možete ovati ni sa lasom. A bez nikog od nas 20. E, tako je. Nekad je fizioterapeut tako važniji je. nego ja. I, I da, i to kajbu sam hvalio kaibu. u toj knjizi, sve sam pohvalio u knjizi. Da nas na noge. I zato mislim da će ta biti bestseller knjiga i siguran sam da će biti preveđena na druge jezike, zato što na toj knjizi prvi puta se otvaram ko trener. Bravo. Pokazujem, šta, nisam ništa dirao nikoga, Nije niti u svijetu ljubim nisam bio, nego sam pokazao uh, način kako ja zamišljam da se može do uspjeha doći i koje su ta moja iskustva. A hvala Bogu, ovaj, vjerujem mi, kaže recenzenti za tu knjigu, što je bio doktor Jukić i, i Buleta, su oni bili i napisali su da piše uh, literatura 70-80 knjiga koje sam ja uzimao, to kaže, poznajući Lina, sigurno ih je tri put više pročitao. 300, 400, ne znam koja je, nije i to i dan danas čitam i usavršavam se. Lino, Makedonija. Znači, Macedonija. nakon zlatne naše ere, više od desetljeća, uh, po meni donijeli ste jednu čudnu odluku, odlazak u Makedoniju. Ovo je samo moje mišljenje. Ta ste bili u zenitu karijere. Ne vjerujem da nije bilo e, ponuda od nekih eminentnih klubova Zapadne Europe. E, kako se dogodio taj projekt Metalurg? Čime su vas e, privukli, kupili? Kako su objasnili taj projekt? Kako u stvari čovjeka sa toliko medalja u to vrijeme dovesti u Makedoniju? Je. Dobro pitanje i to. To je stvarno bilo da ne vjerovati. Prvo što me malo razočaralo u Beću, osjećao sam stalno neke, kako bih rekao, da li je to po narudžbi, vjerojatno je bilo po narudžbi čak iz naših redova, da se meni traži dlako jajetu. Što je, ja sam javni trener i ja moram se znati nositi sa time a nisam se znao nositi s time, moram i to reći, jer sam previše emotivan, impulzivan, a to nije dobro. I, ali opet uvijek sam bio posebno posljednog se ide ispod pojasa. Ja sam, evo jedan slučaj koji mi se nije sviđao. A, ja, pred onu Dansku kad smo ih dobili u, u Beću, sam malo motivirao, htio malo prodrmati ekipu, nije nam bilo jednostavno moramo i dobiti, jer stalno pratilo je loše igramo, loše igramo, a pobjeđujemo. To mi nikako nije ide u glavu loše igramo, a pobjeđujemo. To možeš se reći što reći, ali vidio sam to no, naglašeno kao nekom negativnom kontekstu, ali opet ajde. I onda sam rekao da mislim da razmišljamo o odlasku koliko kao kad bi igrače kao motivirao. Moram nekako nešto poduzeti. Jer imali smo i problema. Lacković ne može igrati, ono se prorezo si ruku. Desno, lijevog beka Migro Vuković. Znači, svašta sam gledao kako bi to. I svako jutro sam se uvijek prije dizao i uvijek sam tražio neke novine. Da li bi možda bile hrvatske novine tamo? No, on, Nur, krone Zeitung, Kleine Zeitung, ništa nije. Nego tog dana pred, na utamici, pred, kaže ova što, znaš ona, što, što gleda, doručak kad dolaziš pa zapisuje koje sobe dolaziš. Kaže, on je problem, meni uh, kreće uh, cajtung. Idem na svakom stolu, znači drugi mogu gledati, jutarnji list, većini list, jutarnji list, većini list. Ja gledam, sad uzmem, piše Lino Čevrad isti kosa nadar kako to pa misliš kako kak to Pobegao, da ovdje Pobjegao, Pobjegao, to mi je nekako odmah ono stvorilo pa to nije način prosjeka ja nisam on razumiješ e, e, gledat ćeš recimo e, sad budemo išli evo jedno, ti znaš gdje god sam ja neki moj studio nešto ono slika od jednog predsjednika kojeg imam raćena jedino je moj ja nisam bio u toj stranci uopće zato znači što sam u njemu osjetio da on s ljubavi prema nama, prema sve, a ne znam kada ti doživljavao tamo. A ovo me više sam koristio nekome. Razumiješ? Ne da je sam sve svjestan bio toga. Nisam glup da ne razumijem ništa. Ali nisam nikad loše nekome htio napraviti, mislim to. I o tome je jako poremetilo. I da sudbi na mene netko poslije, kada je to završilo, zove iz Njujorka. Iz Njujorka. A to je bio taj Jordanov, zove me iz Moliko. Ja nisam nikad za njega čuo. On kaže, dobar dan, ja sam Jordano, tu mi čerke idu da studiraju i tako dalje. Da li biste vi htjeli biti trener ovoga, e, znači to je bilo 20. E, trener metalurga? Možda mi je govora, interesira me to uopće li desno. Kaže, pa dobro, smiren čovjek. Kaže, da li bi ja mogao kod vas doći umag, za 15 dana sam još tu, pa ću ja doći u Skopje, pa bi još odmah za Zagreb i doći bi umak kod vas. Pa ja kažem, ma ne, ne, šta ćete doći uma kad ja neću... Pa dobro, pa dobro, razgovaramo. Pa šta bude, nema veze. A Aj, dobro, ajte to I sad dođe tih pet dana koji uopće razmišlja o njemu. A on sada uh, zove, ja dolazim sutra u 11 sati 12 ja ću uzeti reta kari iz Zagreba i će me tu. Požu, pa što ja pogledam, imam druge obaveze. Pa restrekli da ćete vam 15 dana. I sad on dođe, ja sam onda živio baš na obali tamo gdje vidio se ti. Vidi auto, moja žena na Klaudija vidi njega, kaže, taj ćete te pobjediti. On, neki stariji čovjek, ide, dođe unutra, pozdravi se lijevo desno i, ovaj, i kažem, i ćemo sjesti, išli u moj studio, tamo gdje sam ja studio. I on mi samo kaže, ja sam odlučio, nakon vašeg poraza protiv Francuske, da ćete vi biti trener Metalurga. Jesam, nakon našeg poraza. I ja ne mislim ići kući dok ne bude riječ da. A vi, šta hoćete. Dobro, detalje ne trebamo znati, ali znači taj dan se dogovore. Taj da. I čim je on otišao, ja ono u Wikipediju idem gledati, koji je ti čovjek? Koji je to? <laughs> Ozvijem, jedan pojma. Potpredsednik vlade Makedonije. On bio. SDS. On bio. I onda forbe zgledamo ko je šta. I ona lijepa epizoda je bila. Da. Na kraju ste preuzeli reprezentaciju. Da, dva puta put smo bili među pet u Evropi kao klub. Ko klub, to je to strašno je puno. Reprezentacija smo uzeli. Oni su jako teško prihvatili moj odlazak. Moram reći to. Molili su me da ostane. Međutim, onda je oboljela Klaudija. Još više. I onda sam ja rekao da se ne usuđujem više tu biti tamo. I sam ja put imao problema sa, kad sam ruku slomio tamo, pa su mi je stavili u gips. A ono, poslije sam došao u Zagreb, 12 sati su mi radili da mi, jesu su rekli su kocke stavili na mjesto, tu im najviše kocke ima. Ali kažu bi sve to u sredu. Poslije mi jedan ja kaže, ne, trajiš te i vezu neku drugu. I onda sam sastreća, se izvukla i tako je išla ta priča. I Kiro Lazaro, moramo se malo do, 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 dotaknuti njega, isprepletene pa su na svima karijere. Prvi je došao, ja sam bio prvi trener u zemstvu, u Zagrebu, i uvijek je on i dan-danas se zna samo. Ono mnom ospravljati, govoriti. Uvijek ste imali dobar da, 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 je, ostao je taj i dan-danas, je ostao, pratim ga. Isto on ima tu filozofiju ti njegovih mladih igrača da stvara idu i tako. Je, je, i dan-danas. Još malo da se dotaknemo drugog povratka ovaj, u Hrvatsku Znači, nakon te epizode sa da. Makedonijom Dolazite, opet osvajate medalju i onda odlazite do sad E, zato što, do sad. da, to je bilo jedno prvenstvo 21. Znači, 20. smo osvojili medalju, 21. je bilo ono I to me je isto jako pogodilo, zato što ako ikad je trebalo imati obzira prema meni. To je bilo 21. godinu dana nakon odlazaka o Zato što sam iznad i danas imam probleme e, zdravstvene zbog toga što sam sve žrtvovao da ne ostajem ekipu, idem na jedno prvenstvo koje je bilo... A bila... je baš bilo problematično, u to vrijeme? U to vrijeme je bilo nikako prvenstvo, jer je bilo... Ne, ne, pet... Sa zdravljem, sa zdravljem. Sa zdravljem jako. I dan danas imam problema sa zdravljem, sa leđima, sa svime sam pao više puta. E, bio sam izdrugiran injekcijama, sve što su mi davali da idem, žutvo se čak... Ne znam uopće kako sam luđak uopće išao tamo na jedno prvenstvo koje je bilo, kad ti kažem, Mirza jedno smiješno prvenstvo. Zašto? Jer je bilo još taj COVID, situacija kada... Ma sve nerealno. Opće se ekipa nije mogla niti trenirati jer si moralo 300 km za trening napraviti. Tako dakle, se sve treniralo kod hotela. Bez veze tamo, na nekoj umjetnoj travi, to je bio trening. Znači nisi mogao ništa drugo ili da si iš putovati to. Gdje bi stalno kampanjole sa kadešnikovima, policija i sebe. I šta da ti kažem, šesta reprezentacija je napustilo prilikom dolazka Kairo, otišli su kući i onda su organizatori tražili po Europi zrakoplove koje bi reprezentacije koje se uopće nisu kvalificirale bi došle igrati svjetsko prvenstvo. Bez gledatelja, bez ništa, to je bilo smiješno. E šta je? Bilo je to pred Argentinu. Ja sam bio odmah, zato što sam smatrao, ti znaš, bio si sa mnom toliko niz godina, nitko Iznad tima. Ne smije biti kad je nešto bitno. Posebno u tim situacijama kad ti Karačić ne igra, kad Ule pod covidom bio šta radi. Namaš ne nemao mi sto istih igrača, nemao mi sto džomba i ne znam šta. To, to je tako kako je. To me nije baš puno povrlo, nego odmah neke negative. Koda su osjetili sad su slabiji, sad je ovo, sad je moment da mi... I onda su to iskoristili. Prvo igrača gdje traže da se ga pošalje kući, dođe u Zagreb savez mu daje podršku, on, on opravdan sve ok. Znači, to je protiv mene zapravo. Degradiralo. Degradiralo mene i samo moj i trud, moje oko i svi te rezultati i taj napor koji sam ja zdravstveni i fizički sve napravio da budem tamo, onda sam smatrao da moje mjesto nije. I još sam vidio da drugu utamičku tu u Argentinu, u drugom porenu, jedan sudac koji je nepristojno se ponašao prema našim igračima, čak i neugodno Razumiješ? I to je čovjek Crne Gore, to mi je jako smetalo uh, i sve i nikom ništa. I onda sam rekao, moje mjesto nije tu. I odlučio sam se i onda sam otvoreno rekao, nisam kalkulirao, nego sam rekao na konferenciji, odnosno pred novinarima, odnosno na televiziji, da dajem ostavku i neću biti trener zato što nije ono što ja zamišljam i što mora biti. Eto, to je otišlo. Ali opet kažem, nikoga ne mrzim, sve zaboravljam, pozitivno sve. Opet sam hrvatskom rukometu jako zahvalan za sve te rezultate što smo postigli. I jako nam je bi bilo teško i moram reći da nisam često puta imao podršku, ne znam zbog čega, kada sam nekoga ugrožavao, da sam nekoga ugrožavao i nekoga se ili bojom da ne bi se ja previše digao i tako dalje i mislio sam da to nije dobro. I čak i ova odluka i, i dat mi rješenje e, o prekidu suradnje na dan kad smo mi osvojili svjetsko zlato, jedino svjetsko zlato, pustimo vodene sportove, to bi došlo da mi imamo jedino svjetsko zlato u kopnu. Znači na suhome, nema ni košaka, ni nogome, niko ni, nije prvak, da to nije bilo nikako humano po meni, i ovaj, mnogi to zamjeraju u ljudima. Jako mi je draga podrška koju imam od građana, od ljudi. I, ovaj, i mislim da su mi se trebali ispričati. Moje mišljenje osobno, uh, ali opet kažem, meni ne postoji uh, ono da nekome želim zlo, uh, da sam ne znam protiv nikoga, nikoga ne mrzim, ali mislim da ovaj potes koji su napravili Nikako nije, čak sam čuo da se negdje i ti ljudi isti da, da pričaju, čak upravljaju, ne znam, neko je sa mnom nešto pitao za savjetnika, ne njega, nikako, čak sputavaju me da negdje drugdje idem. Ko, znači, praktički uzimaju ulogu života i smrti. Znači, oni upravljaju mojim životom. Mislim da je to nepravedno, a posebno sam rekao i to sam otvoreno rekao i danas se ne sramim to reći da zamjeram izvršnoj vlasti države Hrvatske. To nije smjelo dozvoliti. Ja nipak nisam bilo ko. Ovaj, I dao sam sve od sebe, jednako i igračima, a posebno me pogodilo isto kad sam vidio da se oproštaji rade na, u našoj dvorani za drugog igrača. Recimo tog Karabatića poštujem iznimno. To je veliki pobjednik, veliki šampion i svaka čast i tu nema opće spora, ali radi ga u Zagrebu, a nije jednom našem igraču tako nešto koji je napravio jedan podvig, svaka njemu čast, ali ovako nešto nije na Francuska isto napravila, da je zadnjoj Europi postigla velebne rezultate I igrom koja još danas nije nadmašena po prezentaciji rukometne igre, smatram da je to jedna velika nepravda, ali to su trebale institucije e, sporta rješavati, a ne ja. Znači, mislim, ja sam to rekao otvoreno i predsjednik olimpijskog odbora i, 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 i resorno ministarstvo. To su nije smjela izvršna vlast to dozvoli da se tako prekid dolazi. Znaš zašto samo to bih htio reći? Da je to šteta zbog mladih trenera, mladih igračima koji sam, budući da ja uvijek u rukometu sam duboko, da su odužili pravo djeci da ja mogu savjetovati A ne zato što bi Lino htio sjesti više na klupu Hrvatske rukometne universitacije, koji sam već rekao i raščistio i ne, ne, ponavlja se to. Ali da se sprečava djeci da ja to prenašam, kao što sam radio jedno vrijeme, vidio si sam sa tom mlađom juniorskom prezentacijom koja je osvojila treće mjesto na svijetu, na svijetu, gdje sam sam išao u Đuđevac raditi bez da je niko znao svojim novcima, svojim benzinom, nikad nisam koristio karticu Saveza, nikad, nikako i čekao plaću po godinu dana, mnogo nišu nego što se daje drugima, to budali bi trebalo biti jasno da se tako ne smije raditi. Sve jasno. Ilino, zadnje pitanje puno životnog iskustva, puno sportskog iskustva, nekakva poruka mladima, neuspjeh. Svaki uspjeh se sačinjava od milion neuspjeha, posebno kod nas u sportu, puno više je u stvari kad pogledamo i neuspjeha. Kako se nosi s tim, kako doći do svog cilja, kako se uopće ponašati u životu? Pa da, imam stvarno, mogu ti reći jednu stvar, to sam rekao i drago mi je bilo, da sam tu zadnje predavanje imao, to je bio jedini dodir sa rukometom nakon što sam otišao, da sam dobio Zagrebačko sportskog saveza, rukometnog saveza, po, da dođem, ni godišnicu su slavili, da dođem tamo, pa eto, zove, pojavio sam se zadnji čas, ostali svi papni, svi neću doći, ovaj, jer znam na okupljanje za svjetsko zlato došlo trojica, znači vidjelo se odmah da znači, nešto nije u redu, a sad će biti olimpijada, znači i sad bi isto trebalo ništa u redu, to je, to je za mene ne, ne, zapravo nerazumljivo, ali tamo sam išao i onda sam održao kratki godinu, sam imao neko priznanje, onda sam rekao kratki i bilo sam djece puno. Pa ti želim reći da sam sad sa 73. godini naučio nešto, čak je živ, da djeca mogu više vrijede od nas, da više znaju, samo smo mi iskusniji od njih. I onda sam, nekako je zaljubio se u odgoj djece Danski, E, ono me jako intrigiralo to pa sam išao te knjige kupovati sve to radim, ja pratim kao što sam sa na ranka rajovića uveo rukomet pa su svi prisvojili to savez a ja sam ga uveo u tome svemu ali to nema veze ali ti želim reći da u govoru moj bi ovakav da i u danskoj se roditelji brinu o svojoj djeci jer to ti je najdraže što imaš i tvoja djeca isto ti imaš dvije čerke ili čerke. da da kao što ja i naravno da najviše voliš svoju djecu. I čovjek prati njih. I kad su male i oni prate isto i danci. Ali ne nakon nametljivo, malo sa strane, ali uvijek su unutra. Kaže, djete mu se u dvorištu igra, pentra se na vas tablo, pa padne dole, ne ja radi ne ono dramu. On sada kaže, dje, ovaj danac, e, djece sada koriste to. Je, one se znaju do koje visine se mogu popeti. On više neće ići iznad te visine. Tako mi često puta, tako mi je isto taj u školskoj knjigi jedan dao mi lekciju jednu, koju nisam prihvatio poslije jesam, rekao da niko ne bi od nas trebao misliti da si iznad sebe. Da svi bi trebali na svoju mjeru ići, jer te to može jako zavarati. Tako da oni isto odgajaju djecu to i poniznost i tako dalje. A ono što je vrlo interesantno, sam rekao tamo, Voli da se i njegovo djete igra i sa susjednim djecom, čak je zadovoljnija da igra sa problematičnijom djecom. Da vidi kako će on nekako naći suglasnost i zajedništvo s tom djecom. I onda kod njih mi je imponiralo, djeca se igraju. Bilo koja, igraju se i kod njih isto. Pa i oni se posvađaju kao što su, su mi. I se posvađaju i više ne igraju. Ali što? Oni vrlo brzo, opet igraju zajedno jer njima je važnija sreća njihova u igri od ponosa. A mi kad se posvatimo s prijateljem više godinu dana, možda cijeli život više sa susjedom ne razgovaramo. I zato kažu danci da kod njih je važnija igra nego matematika ili pravopis. I sad djeca plješću tamo, malo plješću, kad se šuli to, matematika, pravopis. E sad, Došao je kući, a od Golića ne znam ki prijatelj, radite prozore, te, terasu sam zatvorio, tamo se i biblioteke isto radi. I na terasu, svakdje, god, u Zagrebu recimo. I on jedan jedan me zove, Lino, znaš šta? Ovaj, malo si poremetio u kući, si mi stvar sve. Kaže, dijete kući, kaže, znaš, Lino je rekao da bio sam ja tamo. Nisam znao da to djete bilo tamo. Da je važnija ovaj, da se igramo nego taj matematika i pravopisku. Ne, a postoje čekali, on je to rekao, ali ne je tako. Ne, ne, tato, šta si ti osvojio, kaže on. Jesi ti osvojio medaljko? Ne. A on ih devet osvojio, on je u pravu ti nisi. Znači, limo, limo. Tako ti govorim da, da, treba, moje mišljenje, kad bi nekome dao poruku, kako se može uspjeti ovako, mislim. Budući da sam bio sam, kad mi je majka umrla, otac čak nije znao da idem u gimnaziju. I njega to ne interesiralo, neko da idem za mehaničara. A ne kako, jer on me je pitao šta ćeš ti biti nakon opće gimnazije? Kažem, ništa, moram onda ići dalje. Znači, koliko traje to? Četiri godine. Pa, kako je četiri godine, on mi para, ostali smo, smo sami, treba prehraniti. I ja sam morao nekako, nekako žicat' kod sestre koja se već udala, da mi da nešto love, da na menat', ideš autom do Buja i nazad. Ali ništa me nije moglo omesti i posle studirati. Sam morao kredit, neki tražiti na komitet, sam išao da neki kredit studentski koji moraš vraćati ako ne položiš. Samo je pitanje ta upornost. Prvo moraš voljiti posao koji radiš. To je osnov svega. Znači, nevjerojatno volim rukomet. Posvetio sam... Znači, obitelj mi je broj jedan, rukomet mi je broj dva. Ako ti kažem, kada sam se udao 75. godine, da smo napravili veliku feštu u novigradu svi su došli na tu svadbu i moji igrači i svi, svi ne znam išlo se po ulici harmonika moja žena svira harmoniku malo je klavir i tako dalje frizerka je a u polnoći, kad je bila fešta velika se, ja sa ženom otišao na seminar trenera u solaris u šibenik da bi vidio Štensla jer njega sam htio nešto znači ako voliš posao koji jo, ništa, htjeli su me omesti više puta. Ništa, sam sam ti rekao i nagovarali igrače protiv mene i htjeli me om, omlitaviti, difamirati, ali nisu uspjeli. Nisu uspjeli. Postigo sam ono što sam kod djete, mali trener, nepoznat trener htio i uspio sam zajedno sa vama. Lino, hvala vam na životnoj školi, na jednom uh, uh, veoma ugodnom uh, razgovoru i nadam se da su gledatelji zadovoljni. Još jednom zahvaljujem puno na vremenu. I ja bi isto ovaj iskoristio priliku da se prvo tebi zahvalim. Bio si moj dragi igrač. Malo, znaš, bio sam nekad preoštar, prenakav, ali imao si tu dušu. Imao si dušu dobru, a i tvoja izjava tvoje mami mi je bila Happy moje ženi je bila strašno Lijepa izjava e, Tako je, zato što sam smatrao Da vrhunski igrač ne možeš biti ako nisi dobar čovjek i da imaš duha u sebi Duhovnu vrijednost, a imao si je. Tako tebi zahvaljujem i na tom poslu Isto si ovaj, fenomenalan Isto kao što si bio igrač i možeš Nastaviti tim putem e, To ti ne govorim zato što ti želim gledati, zato što sam te gledao, analizirao sam te Ti znaš da ja sam djevica gledam sve. I vama, svima koji ste dio tog projekta, znači koji to pokazujete i gledano je to, vidim. Vama se isto zahvaljujem to. I ne znam, želim vam puno, puno sreće i puno, puno uspjeha. I to je to. Treneru, Hvala. Put, i put, stoji prvi, plava vrata, jer sam šampio neuspjeha prvaka.